Ne samo ptice na grani, nego vjerojatno i Marsovci znaju za silne manipulacije vraćanja imovine katoličkoj crkvi u Travniku. To traje punih 14 godina. Puno, brate, čak i za BH neprilike. A kao da ni to nije dovoljno, uslijedila je i najnovija, ne perfidna, nego otvorena igra oko crkvene imovine u Travniku. Nju pojašnjava ravnatelj Katoličkog školskog centra i rektor Sjemeništa Petar Barbarić, Željko Marić. Nalazimo se na lokaciji školskog igrališta i školskog dvorišta gdje su prije par dana započeti nezakoniti radovi. Kantonalni arhiv Travnik je na zemljištu koje je vlasništvo Vrh Bosanske nadbiskupije nezakonito dobio urbanističku suglasnost i rješenje o gradnji, ne pitajući vlasnika zemljišta. Kao što ste vi napomenuli, ovo zemljište i ova zgrada predmet su u kojem je Ustavni sud Bosne i Hercegovine već 2012. godine izrekao svoj pravorijek po pitanju diskriminacije Katoličke crkve, odnosno Vrh Bosanske nadbiskupije u Travniku. To stanje i dalje traje. Ovo je konkretan primjer kako službene vlasti Travnika i drugi instanci više vlasti tumače i provode odluke Ustavnog suda. Egzaktan je primjer i pokazatelj, ako se ovako odnose prema pravnoj osobnosti, prema Katoličkoj crkvi, kako se tek odnose prema fizičkim licima. Također želim izvijestiti i zatražili smo službene izvide inspekcije, kako općinske razine, tako i kantonalne i županijske, da se zabrani prolaz igralištem, školskim dvorištem, teškoj mehanizaciji, bagerima, kamionima, jer time se ugrožava izvođenje nastave i ugrožava se sigurnost učenika. Dovoljna je svijest ili duh da se ovdje Katoličkoj crkvi, koja se ovdje ne bavi biznisom, nego odgojem, ne dopušta joj se da u punom kapacitetu odgaja ljude u duhu poštivanja zakona drugih i drugačiji. Zato je to pokazatelj stvarnog stanja duha, razine političke odgovornosti, pa razine i službenih osoba, nižih razina, prvenstveno tu mislim za službu za urbanizam, graditeljstvo, općinske vlasti i nadležne inspekcije koje ne čine dovoljno. Mi tražimo da se ovdje obustavi gradnja, poduzeli smo i druge pravne procese koji nam stoju na raspolaganju. Učinit ćemo sve, nećemo se odreći svoje zemlje, ali ovo je dugotrajno stanje u Travniku i bez angažmana većih instanci vlasti i međunarodne zajednice. Često smo znali čuti sa razine presjedništva kako Katolički školski centar Vrh Bosanska nadbiskupija uživa sva prava. Pa evo, volio bi te ljude i člana presjedništva koji to izjavljuje da dođe u Travniku da vidi kako se naša prava uživaju otimačinom, otuđenjem, ilegalnim dozvolama i jednim pravnim nasiljem.